ističu ovo vaše prisustvo u sabornici kako bi na vas osobno još jednom apelirala za rješavanje jednog iznimno važnog problema s kojim ste upoznati. Svojevremeno ste mi na ovom istom mjestu dali odgovore koji su naslućivali moguće rješenje. Iste su naznake dolazile od strane ministra Beroša, no nažalost ništa se po tom pitanju u praksi nije promijenilo. I kako možemo vidjeti, ne nalazi se u ovom vašem izvješću. Naime, u više navrata s ove govornice, ali i u mnogim drugim prigodama, upozoravala sam na nevjerojatan i nedopustiv hendikep u standardu zdravstvenih usluga žitelja sjeverozapadne Istre, dakle jednog dijela Istarske županije, posebice kada je u pitanju skrb o hitnim i životno ugroženim pacijentima. Naime, notorna je činjenica poznata već godinama pa i desetljećima da tamošnji žitelji žive s tim hendikepom velike fizičke i vremenske udaljenosti do bolničkih centara na koje imaju pravo, kako onog županijskog u Puli, tako i onog u Rijeci. Iako je tom dijelu Istarske županije daleko bliža bolnica u Izoli, u slovenskom dijelu Istre. Svojevremeno smo je gradili zajedno, kao zajedničku bolnicu, doduše u ona mračna vremena, pa sada više nije naša. I žiteljima Istarske županije ona je danas nedostupna. Iako je to problem koji je stalno prisutan i evidentiran, o kojem se stalno govori, posebno je na neki način aktualiziran prošle godine u svjetlu inicijative Istarske županije za sklapanje bilateralnog sporazuma o prekograničnoj zdravstvenoj suradnji između Hrvatske i Slovenije, koja bi omogućila da se barem hitni medicinski slučajevi i životno ugroženi pacijenti s tog područja prevoze i zbrinjavaju u bolnici u Izoli, umjesto u udaljenije bolnice u Puli i Rijeci. Naime, zbog blizine izolske bolnice pokrenut je tijekom 2019. godine pilot projekt Emergency Euroregion u sklopu programa Interreg Slovenija-Hrvatska. Glavni partneri u projektu bili su Nastavni zavod za hitnu medicinu Istarske županije i Opća bolnica Izola, koji su dogovorili protokol prijevoza i pravovremenog zbrinjavanja životno ugroženih pacijenata iz sjeverozapadne Istre u izolsku bolnicu. Time se značajno promijenio ishod njihovog liječenja i smanjila potencijalna smrtnost. Rezultati tog hvalevrijedno i izuzetno uspješnog projekta mjere se onim najdragocjenijim, spašenim ljudskim životima i spriječenim posljedičnim invaliditetima. Ova suradnja značila je i bitno manje kadrovsko opterećenje Istarskog zavoda za hitnu medicinu zbog manjeg vremena odsustva medicinskih timova kojima primjerice za intervenciju i put do Rijeke i nazad treba oko 4 sata, dok intervenciju i put u Izolu najčešće rješavaju u vremenu od nešto više od pola sata. Treba ovdje naglasiti kako je troškove liječenja u okviru EU projekta snosila Istarska županija, jer je HZZO nota bene odbio sudjelovati u projektu, odnosno snositi troškove za hrvatske građane. Razumijevanja za taj važan projekt nije nažalost bilo ni od strane nadležnog ministarstva. Podsjetit ću kako je tadašnji ministar Kujundžić gotovo doslovno prepisao protokole koji su izradili liječnici iz Istarske županije i njihovi kolege iz Izole, te ih primijenio na uspostavu suradnje Metkovića i Mostara, dok su troškovi zbrinjavanja hitnih pacijenata iz Istre u Izoli ostali na Istarskoj županiji. Tim EU projektom dokazana je isplativost prekogranične suradnje i liječenja, ocijenjen je tada najvišom ocjenom. No i taj projekt završio je s 2020. A kako se žitelji sjeverozapadne Istre ne bi ponovo našli u nepovoljnom položaju, kako ne bi opet spali na neodgovarajuće zbrinjavanje životno ugroženih pacijenata s lošijim ishodom liječenja i nepotrebnim smrtnim ishodima, Istarska županija pokrenula je inicijativu za trajnim, ne projektnim, već institucionalnim sklapanjem bilateralnog sporazuma o prekograničnoj zdravstvenoj suradnji između Republike Hrvatske i Republike Slovenije. Sve naravno s ciljem spašavanja života građana Istre, ali i brojnih turista koji ovdje borave značajan dio godine. Istaknut ću još jednom da se identičan protokol već primjenjuje na jugu Hrvatske i odnosi se na cijelu zemlju. Dakle, potpisivanjem ovog bilateralnog sporazuma stvorili bi se preduvjeti da životno ugroženi pacijenti iz sjeverozapadne Istre imaju jednaku, dostupnu zdravstvenu zaštitu kakvu imaju i ostali stanovnici Hrvatske. Ništa više, ali ni ništa manje od toga. Sporazum su trebali
odnosno trebali bi ga temeljem te inicijative potpisati HZZO i slovenske zdravstveno osiguranje radi plaćanja troškova liječenja u bolnici u Izoli koji nisu značajno veći od onih u primjerice KBC-u Rijeka. Još početkom prosinca 2020. godine ministru Berošu upućena je informacija o ovoj inicijativi. U vremenima koja su slijedila bilo je još pokušaja razgovora na tu temu. Nekih je sastanaka i bilo. Bilo je i određenih obećanja, najava da će se inicijativa u određenom obliku podržati. No do dan danas ništa se konkretno nije dogodilo. Određena volja da se problem na neki način riješi možda i postoji. No umjesto da se nađe rješenje, kroz svo to vrijeme pronalaze se problemi. Provlači se teza da taj način zbrinjavanja u bolnici u Izoli nije primjeren, da bolnica nije adekvatna i da ne pruža razinu usluge kakvu bi naši hitni pacijenti trebali imati. Još jednom ću stoga javno s ovog mjesta, temeljem provjerenih informacija koje sam dobila iz prve ruke od medicinske struke, od ljudi iz hitnih medicinskih službi, istaknuti kako je netočno da bolnica u Izoli ne radi od 0 do 24, da ne liječi starije osobe, da se diskriminiraju naši građani. Istina je kako je isti pristup sa slovenskim, a i sa svim drugima, pa tako i sa našim osiguranicima. Ono što se ne zbrinjava u Izoli, hitna medicinska služba s područja sjeverozapadne Istre tamo i ne vozi. Uvijek se nakon početnog zbrinjavanja vozi u prvu odgovarajuću zdravstvenu ustanovu. Ukoliko se naknadno pokaže da je to ipak neko stanje koje se ne može riješiti u Izoli, podiže se helikopter i pacijenta se vozi u Ljubljanu. Sve u rekordnim rokovima. Svi do sada u Izolu odvezeni i zbrinuti pacijenti s područja sjeverozapadne Istre su dobro. Sve je prošlo bez komplikacija. Dakle, insinuacija o neadekvatnosti bolnice u Izoli, što se onda koristi kao argument zašto se ne dozvoljava uspostava institucionalne suradnje, jednostavno ne stoje. Ne stoji ni argument visokih troškova, jer sva ta liječenja koštaju i u našim bolnicama. I na zbrinjavanje u KBC-u Rijeka primjerice potroši se sličan iznos, a sve to tvrdi struka. Naglasit ću ovdje kako unatoč nedostatku sluha Istarska županija nije odustala od pružanja te životno važne razine zdravstvenog standarda svojim stanovnicima, već je sama preuzela trošak zbrinjavanja hitnih pacijenata u izolskoj bolnici. No trebate znati i kako će županija upravnim postupcima tražiti povrat sredstava koja su potrošena za liječenje temeljem zakonskih prava pacijenata. Županija je naime osigurala sredstva kako bi se spriječile nepotrebne smrti i invalidnosti, što Ustavom treba osigurati država, Republika Hrvatska, čija je obveza svim svojim građanima osigurati jednako dostupnu, pravovremenu zdravstvenu zaštitu. Ta je uloga države u ovom slučaju izostala. U ovoj 2022. godini do sada je u Izoli zbrinuto 10 hitnih pacijenata s područja sjeverozapadne Istre, od čega je 2 osiguranika bilo iz drugih dijelova Hrvatske, Zagreba i Bjelovara. Uz to ove godine zbrinuto i prevezeno u bolnicu u Izoli 66 pacijenata koji su strani osiguranici, pa je tako u dosadašnjem dijelu godine u Izolu prevezeno i tamo zbrinuto ukupno 77 hitnih i životno ugroženih medicinskih slučajeva s područja sjeverozapadne Istre. Od moždanih udara preko politrauma do infarkta i svi su na sreću spašeni. U ukupnom broju tako zbrinutih pacijenata HZZO osiguranici dakle čine manje od 15%. Iako nijedan spašeni život nema cijenu, navešću kako je prosječni trošak zbrinjavanja hitnih pacijenata na taj način oko 4 do 4,5 tisuće eura po pacijentu. Odnosno, prema godišnjem prosjeku od 15 slučajeva to iznosi 60 tisuća eura. Možda će zvučati ružno, ali treba to otvoreno reći. Godišnja je to cijena za spašene ljudske živote, za izbjegnute trajne invaliditete i druge posljedice životno ugroženih medicinskih stanja. E pa, ako je problem državi i HZZ-u pronaći i osigurati te novce za tu namjenu, onda ja zbilja nemam riječi.
Poštovani gospodine premijeru, zdravlje i životi ljudi svima nama trebali bi biti na prvom mjestu, iznad svih političkih ili bilo kakvih drugih interesa, razilaženja i nesuglasica. Nažalost, Vlada i nadležno ministarstvo nisu do sada pokazali ni političku dobru volju, ni razumijevanje za ovaj vrlo važan problem ljudi koji žive na području sjeverozapadne Istre. Iako ćete vi sada sigurno drukčije tvrditi, no što god rekli, ja samo još jednom apeliram na vas da konkretnim potezima i koracima što prije bez odgode pokažete i dokažete da je ovoj Vladi u interesu zdravlje svih njezinih građana, te se nadam kako će se naći i u vašem sljedećem izvješću. Žitelji Bujštine su, podsjetit ću vas, ravnopravni građani ove zemlje ili bi bar to trebali biti. Hvala.